dakle, za taj dio. Da, Domovinski pokret podržava vojni rok. Nama i po meni to nije trebalo da ukinuti. Mladi ljudi trebaju osjetiti otići iz mamine kuće i probati 6 mjeseci se ustajati u 6 ujutro, pospremati krevet, znat napuniti pušku, znat očistiti pušku, znat odribati svoje cipele i otići na večer spavati. Mislim da svakom mladom momku to treba. Sve, većina zemalja, evropskih zemalja, imaju civilni, ne civilni, nego imaju vojni rok, na primjer Austrija. Ne vidim razloga zašto Hrvatska ne bi imala u ovoj geostrateškoj situaciji u kojoj se nalazimo, gdje smo imali rat prije 30 godina i niko nam ne garantira da neće biti rata za 10 godina. Kako će mladi ti ljudi, ne znaju kako puška izgleda, mi koji smo malo stariji, mi smo učili to i u srednjim školama, bio je predmet iz toga, a išli smo na služenje vojnog roka od godinu dana. 6 mjeseci nikog neće ubiti, ništa ne zapisati u životu, vjerujte meni koji sam i 9 mjeseci u logoru.